Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Šta znači kada vidite brojeve? 3 jedinice, 3 dvojke, 3 trojke. Univerzum vam šalje važne poruke. Sudbina vam donosi nešto veličanstveno. Da li ste u posljednje vrijeme počeli da primjećujete trostruke brojeve koje ne možete da ne primijetite? Da li više puta dnevno viđate nizove brojeva na registarskim tablicama, znakovima, brojevima na ulici, kada pogledate u sat? Ovi brojevi vam se prikazuju sa važnim razlogom. Oni vam prenose značajnu poruku i tu su da vas probude. Jedno od glavnih značenja jeste da na ovaj način sa vama komuniciraju vaši vodiči i šalju vam poruku: na pravom ste putu. Ukoliko viđate ove brojeve u trenucima naglih promjena, nekih nezgoda ili proživljavate teške trenutke, ne očajavajte. Ovo znači da se raščišćavaju područja života koja više ne služe za vaše najviše dobro. Ako vam se događaju pozitivne promjene, na pravom ste putu. Sada je vrijeme da se oslobodite svega što vas je sprječavalo da dosegnete svoje potencijale. Kada zaglavimo u starim uvjerenjima, moramo ih prihvatiti, priznati, vidjeti ih onakvim kakvi jesu, dati im ljubav i poslati ih dalje, odnosno osloboditi ih se i dopustiti sebi istinu i ljubav koju zaslužujete. Kada smo otvoreni životu, počinjemo primjećivati simbole, brojeve i znakove koji nam prenose poruke. Među njima su i trostruki brojevi. Uz njih su vezane određene poruke i oni su vaše smjernice koje vam rasvjetljavaju put prema sebi i svom najvišem biću. Jedan, jedan, jedan. Energetski prolaz vam je otvoren, zbog čega se vaše misli brzo pretvaraju u stvarnost. Pažljivo birajte misli i pazite da se one poklapaju s vašim željama. Ne trošite energiju na strah kako mu ne biste dali život. Dva, dva, dva. Imajte vjere, sve će biti dobro. Nemojte se brinuti jer će se situacija lijepo razvijati za sve koji su u nju uključeni. Tri, tri, tri. Povezali ste se sa uzašlim majstorima i onima na mnogim nivoima i bez prestanka djelujete u vašu korist. Oni vas vole, vode i štite u svakom trenutku. Četiri, četiri, četiri. U ovom vas trenutku okružuju sjajne energije. Oni vas vole i podržavaju. Imate vrlo snažnu povezanu sa univerzumom. Nemate se čega bojati, sve je dobro. Pet, pet, pet. Očekuju vas velike promjene i transformacije. Imate priliku izaći iz dosadašnjih problema i živjeti onako kako zaista zaslužujete. Šest, šest, šest. Viđate li ovaj trostruki broj, znak je da ste na pravom putu. To je poruka anđela i duhovnih vodiča da su vaše molitve uslišene. Sedam, sedam, sedam. Čestitamo, pažljivo ste slušali svoje signale univerzuma i tu ste mudrost prenijeli u svoja djela. Sada je vrijeme za nagradu, vaš uspjeh nadahnjuje i pomaže drugima, pa nastavite sa dobrim poslom.
888. Svemir je obilan i velikodušan, a vi ste naučili kako primati obilje sa njegovog izvora. Veliko financijsko obilje je vaše, sada i u budućnosti. Devet. Odličan posao, dušo svjetlosti. Svijetu je potrebna tvoja divna životna misija. Prihvati svoju svetu misiju bez oklijevanja i odlaganja. Postoje još brojne druge kombinacije brojeva sa kojima se možete susresti i koje vas usmjeravaju prema ostvarenju najvišeg potencijala. Kada ste otvoreni i osvješteni, viđat ćete više brojeva i poruka namijenjenih vašem unutarnjem biću, vašem unutarnjem ja, vašoj duši. Neka vaše misli budu radost, vaše riječi istina, vaša djela ljubav i univerzum će, drage volje, ispuniti sve vaše potrebe. To je jednostavno zakon privlačenja. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.